Ovo što vidite iza mene je posljednji primjerak vrste koja je nekoć živjela u svim predjelima naše zemlje, ali danas je kritično ugrožena. Ovo je ustavljeni mužjak Homo incorruptusa. Njegov čopor je polako nestao posljednjih 25 godina i sa svakim izborima opstanak njegove vrste je sve upitniji. Prije 30 godina ova plemenita životinja je nastanjivala sve predjele naše zemlje, od proplanaka Lukomira do mjesnih zajednice Bihova, ali danas se može naći samo u zatočeništvu, u našim parlamentima i vijećima kao nezavisni zastupnici. Čekao sam ovim, znači, uzmiješ, da, glasić, to je jedan glasić, ništa ne znači, Ova delikatna vrsta može opstati samo u demokratskom, slobodnom okruženju, koje nije zagađeno nacionalizmom, no međutim, ljudskim djelovanjem se njegovo stanište drastično smanjilo. Ljudsko djelovanje je uništilo politički ekosistem. Hraneći se ljudskim strahom i uništavajući povjerenje od kojeg Homo incorruptus živi, čopori gladnih nacionalista su se popeli na vrh lance ishrane u čitavom regionu. Svakodnevno ozračje korupcije škodi ovoj vrsti, te ona biva potisnuta sa svojih staništa, ako ni istjerana agresivnim političkim pritiscima. Ova vrsta je nekoć prelazila 100 kilometara radi dodira sa glasačkim tijelom, a danas nije u mogućnosti da nađe koaliciju ni u vlastitom gradu. Šta možemo uraditi da spasimo ovu vrstu od izumiranja? Pokušaj da se njihov broj poveća u zatočeništvu su urodili plodom, ali to neće biti dovoljno. Hvala kolegama. U političkom lancu iskreno su stradali i građani. Lokalni čopori, njihove malverzacije, administrativne prepreke i snaga su pasivizirali građane, a neke angažovanije je lovilo do istrebljenja. Za suprotstavljanje čoporima je potreban novi stadij evolucije, prirodna selekcija ili mutacija građana u angažovaniju, agresivniju vrstu, koja ima veću izlaznost na izborima i veću otpornost na manipulacije. Bitno i mislim da se itekako tiče nas. Ja smatram da ukoliko ne budemo dijelom korupcije, korupcije u ovoj zemlji neće ni biti. Zato je potrebno da krenemo od samih sebe pojedinačno. Hvala! Sve što uradite da pospješite demokratiju, pomaže ovoj vrsti da se razvija. Stoga tražite svoja prava, protestujte, glasajte i udružite se u borbi za opstanak. Ne zaboravite, kao i političari, i vi ste dio ekosistema. Svijest nije dovoljna ukoliko uz nju ne ide i naše djelovanje. Mi ih moramo paziti, ali isto tako i ograničavati. Ipak, svi smo mi životinje, uplašeni, gladni, pohlepni. Ali to je okej. Tako izgleda priroda.